igraj se sa Tofi. Eno Sofi, hajde. Odi dede, ovdje sede zaljubljeni. Nemoj se Jelena smijati. Da svojke godine zajedno mora biti. Vidiš ovdje plan. Da, gledala sam malo Sad prema. mi čekaj, mi smo sada, mi ovo kamera. Sofi, dođi vamo. Evo ovdje imaš mali tobogan, tu. Ajde sad tu se spusti, ajde sjedi. Hajde. Ja vidiš, mi smo sad tu, ovdje. I sad možeš ići skroz ovamo. Ovo što je ispreknuto još nije završeno. Ali nekad sam ipak, ovdje je ekstra, ovdje za novu godinu bude dječije, Djeda Mraz, sve bude, klizalište i sve.